Još jedno sam da se pozdravim u ime ustanove za promicanje kršćanske vrednote Kristofori, koja je organizator ovog skupa. Prvo da objasnim što mi to radimo, zašto se nismo sastavili u crkvi. Vidite, tu ima nekoliko svećenika, časnih sestara, ali nismo se našli ni u crkvi. Naime, ovo je dio projekta koji ustanova provodi kroz ovu godinu, gdje želimo napraviti jednu studiju o evangelizaciji izvan crkvenih prostora. Znači, mi imamo prilično dobro razvijenu evangelizaciju unutar crkve, ali velik broj ljudi ne dolazi u crkvu iz najrazličitih razloga. Neki nisu kršteni, neki su drugo već otišli iz crkve i ne žele se vratiti. Pa smo mi razmišljali o tome kako te ljude vratiti u crkvu i kako uopće ljude koji nisu ni kršteni dovesti u crkvu. Ideja nam je pala zbog toga što se već dugo bavimo organizacijom, pa Pater Enrique kod naših duhovnika je 37 godina misionar u Peru. Ja osobno se već bavim 20 godina organizacijom. Bio sam, sada sam organizirao preko 250 župa u raznim zemljama svijeta. Propovijedao sam po najvećim katedralama u Europi, Budimpešti, Londonu, Dublinu, Jeruzalemu, svakdje nas je bilo. Pa smo stekli nekakve iskustva, ali čini se da nemamo dovoljno iskustva sa ljudima koji ne dolaze u crkvu. Tako da smo mi osmislili jedan program, jednu studiju gdje bi prošli Hrvatskom ovakvim dvoranama i vidjeli što možemo učiniti za ljude koji ne dolaze u crkvu, ali će možda doći zbog nečega u takvu dvoranu, pa ćemo ih pokušati vratiti u crkvu. To je jedan dio plana, drugi dio plana kako one koji idu u crkvu naučiti da evangeliziraju, da dovedu ljude koji ne idu u crkvu, kako ih dovesti do Boga. A to je naša ideja, vidjet ćemo nakon godinu dana što ćemo sve uspjeti, pa ćemo vjerojatno tome napisati neku knjigu koja će možda nekome pomoći u evangelizaciji laika. Svi znamo da je počela godina vjere, da je crkva jako zainteresirana za novu evangelizaciju. Prošle godine, u to vrijeme, novo osnovno papinsko vijeće za promociju nove evangelizacije imala svoj prvi sastanak u Vatikanu gdje su pozvali 300 evangelizatora iz čitavog svijeta. I tamo se govorilo o iskustvima nove organizacije danas u crkvi. Tamo je bilo vrlo interesantno, ja sam bio jedan od tih 300 sudionika, pa mogu reći da me to jako dojmilo i da sam osjetio da trebamo zaista svaki laici malo više potegnuti što se tiče evangelizacije. Jer ako nećemo mi, ko će? Svećenici danas imamo malo previše posla, svih tih obaveza, a ne mogu stići do našeg radnog mjesta, ne mogu stići do ljudi do kojih mi možemo stići. Pa je nama naša ideja da malo o tome govorimo, da ljude naučimo što je to organizacija, kako je organizirati, što je to vjera, pa ćemo danas napraviti neko uvodno predavanje o tome. Neki od vas ste već to predavanje čuli, ali što kad jedan počujemo, to nije dosta. Pa ću vam sad jedno pitanje. Koliko od vas učitalo moju knjigu Kako povjerovati? Samo dvije ruke da vidim zrak. Znači, jedan mali postotak. Dobro. Da mi to može biti danas tema, budući da niste s tim upoznati. Inače, današnja tema se zove, imam vam još mnogo toga reći, ali za sada ne možete nositi. Vi znate kad je to Isus rekao, Ivan 16.12, u trenutku kad se rastavio sa svojim učenicima, s kojima je proveo 3 godine, i njegov zadnji govor njima, između ostalog, kad im to govori, govorim o Duhu Svetom, a kaže, htio bih vam još mnogo toga reći, ali ne možete nositi. Ili kao što to kaže Šaričak ili prijevod, ne možete podnijeti. Interesantno je to što je on njima rekao. On njima nije rekao ne možete razumjeti, ne možete shvatiti, ne možete prihvatiti. Rekao mi ne možete nositi. Sljedeća njegova rečenica je, ali kada dođe on, duh istine, on će vas upućivati u svu istinu. Kaže da će vas upućivati u svu istinu. Kad ćemo saznati svoju istinu? Negdje u vječnosti, je tako. Dokad će nas Svetog Duha upućivati? Kroz čitav naš život. To je upućivanje Duha Svetoga u istinu. Istinu o Bogu, istinu o nama. Znači kad primimo sakrament svete potvrde, tek tada pravi vjeronauk počinje, tek tada smo osposobljeni uopće surađivati s Duhom Svetim, slušati njegov glas, prepoznati njegov glas, da nas on obučava u istinu. I ta obuka traje, njegov smo učenici do smrti. Sjećamo se kraja Matejevog evanđelja gdje Isus kaže idite i učinite sve narode mojim učenicima, krsteće ih i tako dalje. Ali ono što je važno za pamtiti je rekao učinite ih mojim učenicima. A isti Ivan kaže
ne treba se više niko učiti, kaže svojim učenicima, pomazanje koje je na vama, sve će vas naučiti. Prisutnost na svijetu koje je na vama, sve će vas naučiti. Što da možemo podrazumjeti da je zrelost kršćana, da je kršćan zrel onog momenta kad može sam učiti. Kad može sam od Duha Svetoga učiti. To bi trebalo biti zrelost. To bi trebalo biti sakramenat svete potvrde koje smo mi osposobljeni da sami s našom osnovnom odnosu s Bogom učimo. A prije toga bi trebali naučiti mnoge druge stvari koje nažalost ne naučimo, pa nam još uvijek treba nekakva pomoć. Zašto Isus kaže vi ne možete nositi ili ne možete podnijeti? I vrlo jednostavno. Kada recimo čitate neki dio iz evanđelja, možete danas početi s Matijem evanđeljem, 8. poglavlje ili 7. koje god hoćete. Ako otvorite svoje srce Duhu Svetom, kažete Duhu Sveti, molim te progovori mi, što mi želiš danas reći. Ili uzmite dnevna čitanja. Ja započinjem svaki dan sa dnevnim čitanjima. Svako jutro počinjem sa dnevnim čitanjima. I kažem, Gospodine, što mi danas želiš progovoriti? I u ta 3 ili 4 koliko već ima čitanja, jedna rečenica, jedna riječ me posebno dodirne. Će uvijek nas nešto posebno dodirne. I pitamo se zašto to prije nismo vidjeli, zašto nam to prije nije bilo interesantno, ali u tom momentu nam je interesantno. Znači, obzirom na moju životnu situaciju, na moju duhovnu zrelost, Božja riječ me je u jednoj riječi ili jednoj rečenici dodirnula. To se onda zove rema, ili riječ koju mi je Duh Sveti dao za moj osobni trenutak. Ja sam sve razumio što je to tim, ili sam barem većinu razumio, ali što sam ponio? Ponio sam ono što je ušlo u moje srce, što bi na neki način posebno dodirnulo. Recimo, kad bi za godinu dana ili za 6 mjeseci opet čitao ta isto čitanje, ta isti dio Svetog pisma, primijetio bi da će mi nešto drugo pasti u srce, pocrtao bi nešto sasvim drugo. Druga rečenica, druga riječ, kaže, rekao bi, ja to nisam nikad prije vidio, to mi nikad nije ništa značilo, odjedanput mi ta rečenica nešto više znači od drugih rečenica. Ozvonilo je moje srce, postala dio mene. To je ono što sam ja ponio i ono što sam podnio. Jedno je razumjeti, jedno je shvatiti, a drugo je ponijeti. Mi ako uzmemo evanđelja, ono su napisana za nas, male ljude, puno toga evanđeljima ili većinu čak možemo razumjeti, ali ne možemo ponijeti, ne možemo podnijeti. Svako od nas razumije Isusa od govora na gore. To nije nekakva velika filozofija. Ljubite svoje neprijatelje, činite dobro onima koji vas mrze, blagoslivajte, ne proklinjite. To su riječi koje mi svi razumimo. Pitanje je da li mi te riječi možemo ponijeti, da li možemo staviti u svoje srce i da li možemo u njima živjeti. Bog od nas ne očekuje da ih stavimo odmah u svoje srce. On stavi naša srca riječ po riječ, polako nas izgrađuje. Svi, možda većina vas zna primjer svetog Ivana Zlatoruskoga, koji je bio veliki propovjednik. Znate što je karakteristično za njegov život? On je Novi Zavet pročitao ili čuo preko 250 puta. Ili on bio glup pa nije mogao zapamtiti, ili je htio se vjeriti, ili je to molio umjesto krunice, ili... Zašto on 250 puta pročitao ili čuo, to je njegova tvrdnja, Novi Zavet? Upravo zato što je kod svakog čitanja nešto ponio. A kad nešto ponesemo, to je kao stepenica na kojoj smo stali, sljedeći put ponesemo nešto drugo, ono što dodirne moje srce. On je 250 puta čitao Novi Zavet i uvijek bi ga nešto dodirnulo srce i uvijek bi nešto ponio. On je vjerojatno to razumio za vrijeme svoga studija, sve mu je bilo jasno o Novom Zavetu. Vi možete završiti studij teologije i biti vam savršeno jasno o čemu se radi. Ali u glavi je jasno, ali u srce ne može srce imati neke druge principe. Da bi srce došlo, da bi zdravlje došlo u srce, to može samo po Duhu Svetom i uvijek koliko možemo nositi, koliko možemo podnijeti, s obzirom na našu sadašnju situaciju, ono što se nama događa i s obzirom na ono što smo već prije ponijeli. Znači, to je princip koji mnogi ljudi poznaju, zbog toga je uvijek važno čitati Bibliju, slušati i čitati dnevna misna čitanja, ali su tako i druge pobožnosti. Vi recimo, ako idete svaki dan na misu i dakle da redovite na misu, misa se sastoji velikim većinom preko 10% riječi iz Svetog pisma. Znači, svaka ta riječ, bogata svećenika i lajka, većina dolaze iz Svetog pisma. I kad dođemo na Svetu misu, misa inače je mistični prostor. Nedavno sam imao križma, recimo, jednu veliku župi, nagovor, župnik je pozvao, a uvijek kad govorim krizmanica, sjedim se svoga vjenčanja. Znate zašto? Dakle, rekao sam, kad vas vidim, odmah se sjedim svoga vjenčanja. Pitali su zašto? Dakle, zato što vas moram nešto pitati. Ono što je mene župnik pitalo vjenčanje. Jeste li vam došli slobodno ili bez ikakve prisile? Ili vas je neko prisilio da dođete? A naravno, njih je prisilio župnik da dođe da slušaju mene, inače slobodno ne bi došli. Dakle, da, oni su došli, pa ja sam im rekao, ja znam da vam od laka mene slušati, da vi to ne razumijete, da jedva čekate da primite taj sakramenat.
i da se onda svega toga riješite i da ste posle slobode i do vjenčanja. Ja sam rekao, ali to je sam nešto ste vi glupi. I nisu ništa ne zavljati. To je jedan razlog zašto ćete otići iz crkve. Crkve odlaze podale i glupi. Malo se me gledali kako ja to njih rečam. Evo mogu vam dokazati da ste glupi. Kako? Evo sad će biti nisam. Vi ste inteligentni mladi ljudi. Čak prvi raz za srednje škole, drugi raz za srednje škole. Dobro slušajte svaku riječ koju će svećenik reći. Dobro pazite što ćete izgovoriti. I ja ću vam postaviti, mi se postavljate ovdje na pitanje. A vi se skoncentrirajte. Pazite, pamtite sve što god možete zapamtiti. I oni su to činili, ja sam im nakon misle postavio pitanje, oni nisu znali ni na jedno pitanje odgovor. Rekao su, kako vi mladi, inteligentni ljudi, tako pametni ljudi, pa ne znate taj odgovor. Zašto to? Nije to malo čudno? Pa vi ste odlikaši, vi ste pametni, htjeli ste me zafrknuti, htjeli ste dokazati da niste glupi, a sada ste stvarno glupi. Ili možda niste glupi? Možda je nešto drugo pitanje. Možda je misa nešto što vi niste nikad primijećeni. Možda je misa mistični prostor. Gdje ne vrede pravila koja vrede izvan njega. Ja sam im onda ispričao priču kako sam ja nekoliko desetaka tisuća ljudi sada pitao osnovne stvari u misi. Eto, sjećam se kad sam bio u Londonu, tamo bilo preko tisuću ljudi od crkvi i postavio sam pitanje, kao ste već mnogi od vas čuli, kad svećenik poli kanon pretvorbe, tada svi klečimo, slušamo, to je najvažniji dio misle, najvažniji dio našeg života, svakog katolika. Pitao sam ih koje su božanskoj osobi tada svećenik obraća. Njih je bilo tisuću. Rekao sam, dignite ruke samo oni koji ste 100% sigurni. Od njih tisuću je bilo 15 ruke. Ja sam rekao, a kada bi bilo na život i smrt, koliko bi tih ruka ostalo u zraku? Još ih je pol pao dolje. Od prilike 7-8 ljudi, od tisuću ljudi je bilo sigurno da znaju koji se božanskoj osobi Isus obraća, svećenik obraća za vrijeme pretvorbe. Ja sad čujete, dignite ruke vi koji ste 100% sigurni da znate odgovor na to pitanje. Da je na život i smrt. Ko zna? Ali da je na život i smrt. Znači, znate one koji ste već čuli od mene, prilike 3%. Nije to malo čudno? Ja sam to pričao u Dublinu, u Irskoj, i nakon toga mi je pričala jedna gospođa koja je preko 70 godina stara. I rekla mi je, gospod, ja vam moram nešto reći. U 70 godina ja sam ne sjećao da sam jedan put propustila misu, misa mi je sve u životu. I ja nisam bila sigurna. Kad sam počeo postaviti druga pitanja, ljudi nisu znali odgovor. Znate zašto to? Zato što misa nije nešto obično. Misa je nešto mislično. Vi se možete truditi koliko god hoćete iz petnih žila, ali ćete poneti samo ono što vam Bog da da ponesete. Ako se otvorite svoje srce, uvijek ćete nešto ponesti. Vi ćete razumjeti, ali ponet ćete samo jedan dio, možda jedna rečenica, možda jedna riječ, ali to je dovoljno da svake misle nešto ponesemo, s tim ćemo biti drugi i bolji ljudi. Razumite o čemu se to radi. Probajte to vidjeti, vidjet ćete. Isto ono, ne možete sve poneti, možemo samo nešto poneti toga. I to je princip. Da se ne dalimo od teme, vraćamo se na našu evangelizaciju. Kako to funkcionira? Što to znači evangelizacija? Mi u crkvi danas imamo izvanredne katehete. Od svećenika do vjeroučitelja. I mislim da tu ne bi trebalo ništa mijenjati, da je tu sve ok. Ali nemamo evangelizatora. Ali to je bitna razlika između katehizacije, između vjeronauka i između evangelizacije. Kada razmišljamo što je to evangelizacija, onda bi trebali pogledati kako to definira Sveti Pavao, jedan od najvećih evangelizatora. On kaže u prvoj poslanici Korinčanima, moje propovjedanje, moja evangelizacija se nije sastojala u uvjerljivim riječima ljudske mudrosti, nego u očitovanju Duha Svetoga i Božje snage. Što je bila njegova evangelizacija? Očitovanje Duha Svetoga i Božje snage. Ako vam ja danas samo govorim, a nismo poslije molili i očitovali Duha Svetoga, njegovu prisutnost i Božju snagu, koja se može očitovati i propovjedi. Recimo, ako ću ja govoriti 45 minuta, a vama će proći kao 5 minuta, tu se očitovao Duh Sveti. Zato što vam je skratio vrijeme. To se ne mora dogoditi, ali se može dogoditi. A onda uvijek trebati šansu kroz molitvu da on potvrdi to, da on tu zaista prisutan. Znači, jedna stvar on kaže očitovanje Duha Svetoga i Božje snage. A u poslanici Rimljanima kaže, ne daj Bože da bi o nečemu govorio što sam nisam iskusio. Znači, on spaja vlastito iskustvo sa očitovanjem Duha Svetoga i Božje snage. E sad, kad bi ja vas pitao koji ste dobri vjernici, zašto ste vi ostali vjernici? Što vas je navelo da ljubite Boga, da ostanete u crkvi, što je to? Nedavno sam imao jednom velikom gradu tribinu o vjeri i župnik je pozvao ljude koji mali dio njih vjeruje, a to su roditelji krizmanika i prvopričesnika među kojima su ljudi koji rijetko dolaze u crkvu. Čak i većina bila onih koji rijetko dolaze u crkvu, za koje bi se reklo da ne vjeruje.
Ja sam im tada govorio o tome što je vjera, rekao sam da je vjera dar Božji. To je najbolja definicija. To je dar koji mi dobivamo na krštenju, koji svi imamo koji smo kršteni. Ima neko tu da mi kršteni? Nema, svi smo znači kršteni, svi mi imamo dar vjere. Koji nam je Bog dao i dar ljubavi. Ali neki pa si mislite da baš imamo. A ja ću vam dokazati da imamo. Većina od vas da imate dar. Vrlo jednostavno. Zatvorite malo svoje oči, sjetite se osobno koja vam najdraža. Brat, sestra, dijete. Za koga bi ti označio pred Bogom, ta osoba mi je najdraža. Pronađi jednu osobu koja ti je jako draga. Sad se zamisli da ta osoba dođe k tebi i ti kaže, čuj, ja te volim. Ja to zaista volim više od Isusa. I uvijek ću te voljeti više od Isusa. Da li neko to htio čuti? Neka digne ruku. Da li neko od vas htio da vas ta osoba voli više od Isusa? Ima neko od vas? Slobodno digne ruku. Ne, niko. A zašto bi ne bi htjeli da vas ta osoba... Znači ima jedno. Zašto bi većina ne bi htjeli da vas ta osoba voli više od Isusa? Zato što i vi ne želite voljeti nikoga više od Isusa. Ono što želim sebi, želim i drugom, je tako. Ako želiš da ta osoba voli Isusa više od tebe, što ti u stvari želiš? Ti u stvari želiš Isusa voljeti više nego tu osobu. Je to logično? Ono što želim osobi koju najviše volim, to želim i sebi. Imali smo neke logike. Ako, možda niste nikada razmišljali o tome, ali ako počnemo tako razmišljati i meditirati, otkrićemo u sebi da ta ljubav postoji. Iako mi nismo nikada razmišljali, ovakvi će nam seminari pomoći da tu ljubav otkrivimo koju smo primili po sakramentu krštenja. Primili smo po drugim sakramentima, ali ćemo sad time malo više dati. Postoji u životu ljudi koji zaista vjeruju, koji idu u crkvu, koji se redovito mole, iskustvo. Doživimo iskustvo koje ih je dobilo tu gdje jesu. Kad bi ljudi pitali zašto su tu gdje jesu, jedna američka organizacija napravila je jednu studiju, jednu anketu, gdje su na uzorku od 14.400 ljudi koji zaista vjeruju u Boga, koji ide dobiti u crkvu, u 12 različitih denominacija, postavili su samo jedno pitanje. Što vas je dovelo do toga da ste zaista povjerovali u Boga? I kad su analizirali što su ti ljudi odgovorili, odgovori su bili frapantni. To je nešto što bi mi morali znati koji se bavimo organizacijom. Znači, nešto se dogodilo, što je njih dovelo do toga da su čvrsto povjerovali u Boga? Odgovori su bili ovakvi. Svećenik ili pastor, znate koliko posto? 6%. Nevjerojatno, on samo 6%. Normalno, zašto je to tako? Zato što su oni povjerovali negdje izvan crkve. Ne više mi rekli negdje izvan crkve. Dok svećenik već nam djeluje u crkvi. Ovakvi seminari, karizmatski seminari, bilo takvi seminari, znate koliko posto? 1,5%. Značenje. Van crkvene aktivnosti, Caritas, sve ostalo, otprilike 1,5%. 6% su tvrdili da ne znaju, da su jednostavno osjetili bez nikog razloga ljubav Božju i da ih Bog zove k sebi. 6% je rekao da ne za razlog, ali su osjetili silnu potrebu za Boga. 75% do 90% je izjavilo ovo. Svjedočanstvo prijatelja ili rođaka mi je dovelo da povjeruju. Znači, kad sam bio u teškoj životnoj situaciji, prišao mi je neki rođak ili neki prijatelj koji mi je posvjedočio svoju vjeru. I to je živa istina. Jedno takvo svjedočanstvo je dovoljno da ti čitav život ostaneš u toj crkvi i da nikad ne napustiš Boga. Ja sam svoj život vidio najviše čudesa. Vidio sam sve osim uskrsnuća mrtvaca. Vidio sam kako su slijepci progledali, gluhi pročili, kljasti hodali, sve sam živo vidio. Ali nisam vidio još uskrsnuća mrtvaca. Ali to nije iskustvo koje mene dovelo da povjerujem. Moje iskustvo je sasvim drugčije. Znači, iskustvo može biti kratko trajno i na dugotrajno. Moje iskustvo su moji roditelji. Nas je bilo osnovno djece, mi smo bili, kad smo se odselili, prilično smo bili siromašni, ali ja sam u svojim roditeljima vidio tako pouzdanje. Mi smo molili jutro, podne, na večer, bez obzira bilo kako vrijeme, bilo kako posao, išli smo redovito u crkvu i ja sam gledajući svoje roditelje, nikad nisam vidio trunku sumnje da se Bog za nas brine. I gledajući godinama to i vidjeći kako, što se događa s našom obitelji, za vas su postoje govorili da nam krumpi raste na asfaltu. Uvijek smo molili svega. U obilju, iako nas je bilo osnovno djece. A to je bio rezultat povjerenja mojih roditelja u Boga. I to je moje iskustvo zašto sam ja povjerovao u Boga. I zašto ja često vjerujem u Boga. Znači, važnije iskustvo od bilo koja druga. Mi svi imamo takva nekakva iskustva. Sad pogledajte. Ako govorimo o organizaciji, imamo tri vrste ljudi koje treba analizirati.
To su nevjernici, oni koji nisu poznali Boga, nisu kršteni. Na drugom mjestu su ljudi koji su možda primili sakramente, možda ne sve, udali su se od crkve i zbog nekog razloga ne idu više u crkvu, ne žive u crkvenoj zajednici, nemaju takvo povjerenje u Boga, nema ih. I treća vrsta su dobri vjernici, njih se treba organizirati. Što mislite, koga najviše treba organizirati? Danas je vlast za organizacijom ove treće grupe, dobrih vjernika. Dobri vjernici trebaju najviše organizacije. Zašto? Da bi dobili iskustva koje će podijeliti sa onima koji ne vjeruju. Vidjet ćete, poslije ću vam jasniti kako to ide. Znači, imamo tri vrste ljudi koje trebamo organizirati. Imamo tri vrste iskustva. Prvo iskustvo je ono što sam sam doživio u svojem osobnom odnosu s Bogom. Možda me je Bog pozdravio, možda sam doživio iskustvo oproštenja grijeha, možda sam doživio bilo kako drugo iskustvo, moje iskustvo s roditeljima ili neko drugo iskustvo, nešto što sam sam doživio. To je prva vrsta iskustva. Druga iskustva, nešto čemu sam svjedočio. Nešto što se nije dogodilo meni, ali se dogodilo pred mojim očima, znam, vidio sam to, čuo sam, vidio sam Boga na djelu, vidio sam očitovanje Duha Svetoga i njegove snage. Znači, iskustvo je očitovanje Duha Svetoga i Božje snage. Znači, to sam vidio, to je druga vrsta iskustva. A treća vrsta iskustva, nešto što sam čuo da se nekome dogodilo. Svjedočanstvo koje sam pročitao, čuo, znači, to je treća vrsta iskustva. Sva ta tri iskustva su jako dobra. Vi ne trebate imati 10 iskustava da bi zaista povjerovali Boga. Ponekad je dovoljno jedno iskustvo. Imamo 5 područja evangelizacije, znači na kojima bi svaki grijeh trebao biti evangeliziran. 5 područja o kojima mi dobro znamo. Imamo ih glavi, ali ih nemamo dovoljno u srcu. Koja su to 5 područja? Prvo područje je Isus Krist kao spasitelj i otkupitelj. I danas imate puno ljudi koji uopće ne razmišljaju da bi trebali biti od nečega spašeni. Uopće nema potrebu spašenja. Oni su dobri ljudi, oni ne idu u crkvu jer nisu ništa bolji od drugih. Ne kradu, ne lažu, neće nikoga ubiti, nema nikakvu potrebu svijest spasenja. Kad vi njima hoćete govoriti da bi trebao Isus spasiti, on očekuje. Kada sam dobar čovjek, ja sigurno ga mrko. Znači, nema razvijeno to iskustvo spasenja. A mi znamo vjernici da ima. Kad se to događa iskustvo Isusa Krista kao spasitelja i otkupitelja? Vjerujem da neki među vas, možda čak i većina, trebate iskustvo. Recimo, kad ste pali nekakav teški grijeh, depresiju, ne daj Bože, abortus ili nešto drugo, tada se dogode stvari da jednostavno padamo depresiju, sagrešili smo, ne možemo više vratiti. Došli smo na ispovjed, priznali svećenika, dobili odrešenje i što se dogodilo? Iskustvo Bože ljubavi, kao da je neko odlio, kao da me neko skinuo tere s leđa, kao da je sve prošlo, kao da ste se probudili. Vjerojatno velika većina od vas imate to iskustvo. Znači, to je iskustvo Isusa Krista kao spasitelja i otkupitelja, koji nas posebno spašava kroz sakrament svete ispovjedi. Drugo iskustvo je iskustvo Boga kao ljubljenog oca. Malo, nažalost, vjernika ima to iskustvo da drže da je nebeski Bog, zaista Bog koji nas ljubi, da je naš otac. Mi to znamo svojim glavama, ali da li, koliko katolika danas iskreno voli oče naš, s ljubavom, koliko može meditirati oče naš, koliko s ljubavom kaže oče, molim te, oče, ljubim te, oče. Znači, koliko ima to iskustvo? Nećete vjerovati, ali jako malo. Ja sam, kažem, svaki posjetio evangelizirao, to baš pitam, jako malo ljudi ima to iskustvo, imamo to znanje u glavi, ali nije sišlo u naše srce. A osim ako nam neko ne evangelizira. Treće područje evangelizacije je Duh Sveti. Duh Sveti kao naš stalni pomoćnik u molitvi, kao naš stalni suradnik, kao naš tješnji, osoba s kojom mi živimo. Isus je rekao, za vas je bolje da ja odem, jer ako ja ne odem, on neće doći. On označuje Duha Svetog kao osobu s kojom mi trebamo komunicirati, ovo je naša komunikacija između nas i Boga, naš stalni pomoćnik u molitvi. Koliko danas ljudi ima iskustvo komunikacije, iskustvo suživota sa Duhom Svetim? Možda jako malo, to bi bilo jako potrebno. Četvrto područje evangelizacije je kraljestvo Božje. Što je to kraljestvo Božje? Isus nakon što je uskrsnuo, 40 dana se okaže svojim učenicima i govori samo jednu stvari, o kraljestvu Božje. Kako funkcionira kraljestvo Božje? Imamo kraljestvo đavolsko i kraljestvo Božje. Mi znamo za anđele, znamo za arkanđele, znamo za svece, znamo za duše očistilište, znamo za presvetojstvo, ali kako to funkcionira? Kad ja molim, da li bi se sad trebalo moliti anđelima, da li svecima, da li Bogu izravno, kome bi se trebalo kakvoj situaciji moliti, kako bi se trebalo moliti, što bi trebalo učiniti? Znači, bilo da tu možda imamo najviše iskustva. Život u pisi svetaca, knjiga dobro o njima, iskustvo sa molitva dušom očistilištu. Vjerojatno od vas neki imate prekrasna iskustva. Ja gotovo svaki dan čujem nekako tako iskustvo. Ali ako imaš ti iskustvo, a drugi niste čuli, to mene je fascinalo, neki dan sam vozio ženu koja umire od raka doslovno. Neko je završen u fazi, sva sretna, prešla već dosta operacija,
Pitam kako se tako sretno, pa kako ne bi? Kaže, kad sam imala prvu operaciju, imala sam u ruci knjigu o dušnom očistilištu. Odlučila sam da neću primati nikakve injekcije protiv bolova. I kaže, posle operacije sam imala takve strašne bolove da sam padala do linije. I liječnici su me pokušali nagovoriti. I nisu mogli nagovoriti, ja sam to prikazala za dušno očistilište. I te kad su mi šalovi popucali, da su me natjerali da primim injekciju. A kaže, iako sam imala strašnu bolu, u sebi sam nekako nevjerojatno nutarnje zadovoljstvo i mir. I kaže, nakon što je to prošlo, jedan put sam mislila sam poludila. Kaže, vidjela sam otvorenih očiju kako ljudi dolaze, raznih djeca, stariji, ženski, muški, ispred mene ovako dolaze, dođu do mene, smiju se i nestanu. Mislila sam onda poludila, što se događa? Nekad sam bila prednog svećenika na ispovjedi, mi je rekao, pa to su te duše očistilište koje si se došla zahvaliti što si prikazala svoje trpljivo za mene. Kad čuješ njezino svjedočanstvo, ti jednostavno moraš osjetiti potrebu za istinu. Da prikažeš bar petak post nešto nekako žrtvo za duše očistilište. Ali ako to nisi čuo s prve ruke, što će to navesti? Ako nisi pročitao, a to kad čuješ s prve ruke to svjedočanstvo, to je evangelizacija na području Kraljevstva Božjeg. Peto područje je crkva. Kako je iskustvo imamo s crkvom? Caritas, molitvena zajednica, župska zajednica, župsko vijeće, što se događa u crkvi? Da li možemo nekome reći ko ne u crkvu, dođe u crkvi jer meni u crkvi super. Jer u crkvi se događa to i to, u crkvi se osjećam doma, u crkvi se osjećam prihvaćen. Kako imamo iskustvo crkve? Kako će doći ljudi u crkvu ako im nismo posvjedočili da je nama osobno u crkvi jako dobro? Da se mi tamo dobro osjećamo, da nam je dobro. Na osnovu čega ćemo doći? Zato što ćemo reći ti moraš tamo biti. A on neće povjerovati ti moraš tamo biti. Oni će vam povjerovati ako kažemo mi smo se tamo našli, nama je tamo super. Ja kad odem tamo, ja pronađem mir, ja pronađem ovo, ja pronađem ono. Znači to je tih pet područja. Recimo jedno iskustvo koje mogu pročitati, koje sam tu napisao u knjizi, koje svi možemo reći je, stvari, reći ću ga poslije, tam će mi bolje pasiti. Kad govorimo o tome, o tim iskustvima, kako je to vezimo sa organizacijom? Svi mi znate pristup dobu o talentima, čuli ste, tako? Kako je kralj odlazio na daleki put, te jednom slugi je dao 5 talenta, drugom 2, trećem 1. I dao im je da njima trguju. Mi znamo da su talenti, da je to bila ogromna novac. Možda godinu i pol, dvije godine plaće. Recimo 50 do 100 tisuća eura danas. I rekao im je time trgujte, pazite što ćete napraviti. Onaj koji je dobio 5 talenta, dobio trgovao i zaradio drugih 5. Onaj koji je dobio 2, drugih 2. Onaj koji je dobio 1 se oglašio, taj je talent zakopao u zemlju jer se bojao. I kad je došao gospodar, on mu je rekao, dobri i vjerni slugu, on sa dva talenta rekao, dobri i vjerni slugu, pohvali kad si bio malo nevjeran, postavit ću tam velikim, a onog s jednim talentom je napao. Ali što su to talenti? Ja kad sam pisao ovu knjigu, razmišljao sam, Bože, molim te pokazi mi što ti govoriš o toj organizaciji, pokaži mi gdje izravno govoriš o Svetom pismu o organizaciji. I tada mi je Duša ti pokazao tu prispodobu. I tada sam shvatio o čemu se radi. Nije li talent moje iskustvo zašto vjerujem? Nije to moje iskustvo? Možda jedno, možda dva, možda pet. Ispričat ću vam slučaj jedne mlade cure iz naše zajednice. Ona je bila tada preko 20 godina stara, završila fakultet, zgodna mlada cura, bogata, imala je sve što si čovjek može poželjeti. Sve imala. Od bogatstva, ljepote, sve. Ali imala je strah ovaj nevjeri i htjela izaći iz kože van. Razmišljao o psihijatriji, bila kao psihijatra, toga svega nije bilo ništa, razmišljao o samobojstvu. I tada je čula, rekla je kolegica, imate jedan čovjek iz neke molitvene zajednice, s kim možeš razgovarati. I ona je otišla jednom članom vaše molitvene zajednice, kod njega doma i kaže, ja sam njemu pričala 4 sata, on me nije ni jednom pa prekinuo, nije dao biti, samo mi je slušao 4 sata. I kad je završio, rekao mi je, tebi treba dobra životna ispovijed. I onda je objasnio zbog čega. Naime, kada je ona pričala, rekla je nekoliko stvari koje je on zapamtio. Rekla je kako je, kad je doživjela prvu svoju ispovjed za svetu pričest, kako je osjetila da leti doma. Kaže, nikad u životu se tako nije osjećala sretna kao nakon prve svoje ispovjede. Nakon toga se redovito spovjedila za Uskrs, za Božić, ali to su bili ispovjedi, kaže, kad bi stalo red, onda nisam htjela razmišljati o svojim grijesima, jer znam ono što čega se sjetim, to ću morat reći. Ako se ne sjetim, neću morat reći. Onda bi se ona neke stvari rekla, ostalog se nije sjećala pa bi dobila odrešenje za sve. Dakle, odbrano mislila. I dakle, ona radila redovito svake godine, što tako mnogi rade, nekome to vas sigurno poznate. Tako, stanete u red. Uglavnom, ispričala mu još jednu stvar, kako je frik za čistoću, kako ne može podnesti ništa nečisto. Sve mora biti staroće i čisto ne. Može se svaki dan tuširati, prati, jednostavno ništa ne smije biti nečisto. I onda je rekao, znaš koji je tvoj problem?
To je problem što si izvana jako čista, a unutra svašno prljava. Imaš nesklad između unutra i izvana. I to je zato želiš iskočiti iz kože. To je jasno kod dan. Ti trebaš očistiti sebe unutra kao što si čista izvana. I bit će sve u savršenom ravnoteži. I ona je shvatila da bi to moglo biti problem. On joj je dao neke papire da se pripreme za životnu ispovijed, našao svećenika i kad se ona nakon dva tjedna pripreme, kad je ispisala hrpu papira, pojavila kod tog svećenika, stavila papire na stol i rekla ispovijedam se od posljednje ispovijedi koja je bila za prvu, posljednja valjena ispovijedi koja je bila za prvu pričest. I počela čitati. A vrećasnik kaže, ne misliš da to svi počiti. A to bi je bilo hrpu. A ona kaže, da, mislim, a zašto? Onda mu je rekla, vrećasnik, ja vam patim u čistoće, na meni je sve savršeno čisto. To nije bilo da meni sve čisto, a unutra nije. Ja želim da biti unutra čista kao izvana. I onda je rekao, čitaj. I ispovijed je trajala prilike 2,5 sata, kad je završila, dobila je odrešenje i kaže, sve s nje spalo. Kao da je neko nešto svugo s nje, osjetila je silu ljubav Božju, otrčala doma. Znači što se ona dogodila? Onda je nešto vuklo da ide svaki dan u Mariju Bistricu crkvu. I onda bi 6 mjeseci posle posla upalila auto, otišla po bilo kakvom vremenu u Mariju Bistricu, Zagreba, sela u auto i tam bi provodila sat i pol do dva crkvi. I pita njeni koliko si kolica zmolila? Kaže, ni jednu. Pa šta si molila? Kaže, ništa. Pa šta si vam radila? Bila sam s Bogom. Jednostavno sam osjećala sam u njegove prisutnosti, da sam prisutnosti Majke Božje. To mi je toliko samo trebalo. Osjećala sam da se meni nešto liječi, da se meni nešto događa. 6 mjeseci mi je trebalo da sam osjetila sam sad mogu dalje samo živjeti. Nevjerojatno iskustvo. Ona nije bila hrabra to nekome ispričati, ja sam joj nagovorio da napiše na papir. Objavio sam u Google, napisao sam u knjizi, govorio sam već tisućama ljudi o tome i možda će do moje smrti 100 tisuća ili možda više ljudi pročitati to svjedočanstvo. Što je Isus rekao onom koji je zakopao svoj talent ili svoje iskustvo? Da si dao mjenjačima koliko je bilo kamata. Šta mislite koliko će biti kamata od toga? Što je ona napisala svoje iskustvo, što će mnogi dočuti. Ja sam to iskustvo pričao drugima i uvijek se, kad to pričam, bar nekoliko osoba odluči ispovijediti koji se već dugo nisu ispovijedili. Pričao sam o tome u Rumunjskoj i tamo se žena je izašla ispred sviju. To čak ima i snimljeno i rekla je ovako. Vi znate da imam problema, ali ne znate zašto. Ja ću vam sreći zašto. Kad sam čula ovo svjedočanstvo, odlučila sam se ispovijediti, ali ne samo pred svećenikom, nego pred vama svima. Ja sam u životu napravila 10 abortusa. Moj muž je bio pijanac koji me tukao, koji me prisiljavao, silovao i prisiljava me na to. Ja sam to učinila i o tom da imam strahovite probleme, strahovite priviđenja, muke, depresije, nesanice. Jednostavno sam se već nekoliko puta pokušala ubiti i sad znam koji je moj problem. Sad sam shvatila da će mi Bog poprostiti da će biti sve drugačije. I toliko sam učinila zla, ne samo da ću priznat to pred svećenikom, nego i pred vama priznam, a vi možete što god hoćete. Znate što se dogodilo? Ljudi su papali. Plakali na slovo. Niko nije srbio. Nek su počeli voliti za njima. Nakon toga iskustva. Vidite što je taj jedan talent koga ta cura nije zakopala, to nije. A koliko će još gledati? E sad se pitamo, imam li ja talent? Koji je moj talent? I kako s talentima raditi? Jer postavljamo da imate na poslu nekom, kad na vlasti sam poslu, pričam to uvijek tu istu priču, koje sam napisao u knjizi, zato što mi je nekako najjednostavnije objasniti. Vidite svoju kolegicu koja je pala u depresiju. Nešto se čudno zove događa. I vi znate što se čudno događa. Napravljao abortus. Dijete došlo u krivu situaciju, muž je bio protiv djeteta, žena se dala nagovoriti, ubila to dijete i nakon toga shvatila kao je većina žena što je učinila. Pala u depresiju. Vi znate da ta osoba nije vjernica, da nije bar, da je krštena, sve ima sakramente, ali već dugo nije bilo u crkvi i pala u depresiju. Što ćete vi učiniti? Vi ćete izabrati pravi trenutak, pravo vrijeme, doći toj osobi i ispričati ovo svjedočanstvo. Ili svoje vlastno svjedočanstvo ispovijedi. I nešto drugo. Nećete reći ja znam koji je tvoj problem, ja znam zašto si takva. Ne treba ništa reći. Samo treba posvjedočiti jednu dobru iskustvo ispovijedi. Ništa ne spominje njezin problem. Što mislite šta će se dogoditi? Neće to će drugo, ta će osoba potražiti svećenika, ispovijedit će se svećenika i vratit će se u crkvu. Jel to bilo teško? Što mislite, da imaš samo iskustvo i dobre ispovijedi, da imaš to jedno iskustvo. Kroz svoj život koji živimo 70 godina, koliko puta možemo to upotrijebiti? Koliko puta ljudi zaista padnu, recimo imaju tešku neizlečivu bolest, imaju strah od Boga, strah od smrti. Danas
događa se ono što se događa u knjizi otkrivenja, što knjiga otkrivenja govori. Da će u posljednje vrijeme biti strah na zemlji. Nije to danas. Čitaj nešto za Bog, imam li rak. Kružica, jesam dobio rak. Svi se danas boje raka, svi se danas boje smrti. Ima neko od vas da se toga ne boji. Malo ko se ne boji. Svi odmah će razmišljati, bojimo se svima smrti. I kad se to dogodi, čast onima koji se ne boje. Ja se ne bojim, ali ima oni koji se čine se boje. Ali kad se to dogodi, počnu razmišljati o životu, o svemu tome, i oni koji nisu zaista s Bogom, oni koji nisu u crkvi, koji ne vjeruju i nema živo vjeru, pada u depresiju, pada u strah. Zašto im ne bi neko prišao i rekao, čuješ, ja kad sam se spovjedio, došao. Imam to iskustvo, mi je Bog zaista oprostio moje grijehe. Tako sam se dobro osjećao. Tad znao sam da me Bog ljubi da mi je oprostio. Što se stvarno može dogoditi? Može se dogoditi da će ta osoba poslati svećenika prije smrti i izmiriti s Bogom. Samo zato što si ti to povjerio. Da si šutio, ne bi. Spričat ću vam još iskustvo moga oca, koje uvijek volim pričati, zato što sam toga svjedok. Što je on radi? U našem selu ne pamtimo koliko ljudi dok je on bio živ, umrlo bez sakramenta. Kad bi neko bio na samrti, a nije htio poslati svećenika, tada bi moj otac uzeo bicikl i išao tamo. Poslije njega bi išao veličasti. I ja sam njega pitao, koja je tajna tvojeg uspjeha? Imamo li smo tetka, znači od mamine sestre muža, koji nije bio od vjenčanja valjda u crkvi. Čak i kad se djeca krstila, radio je za firmu, za komunističku firmu, koja se posla i ne znam zbog čega nije bio, uglavnom nije bio u crkvi, iako mu je kuća od crkve 200 metara. I mi smo to svi znali. I on je bio na samrti i otac je otišao kod njega i isto ga ne govoriti. I pitam njega, pa kako si uspio? Kako si gospodine govoriti? Kaže on, molio sam se i pitao sam Bože što da učinim. Što da učinim? I tada se tako da dusiti ga nešto podsjetio. Kaže, sjetio sam se dok je još on bio mlad. Dok imao jedno dijete, mlado dijete i počeo raditi, bio sam jako siromašan. Ja sam išao kod njih nešto posuditi i čuo sam iza čoška, oni me nisu vidjeli kako on razgovara sa svojom ženom prije nego će ići na posao. Žena mu je rekla, gle, spremila sam ti dva jaja, to su zadnje jaja, ne znam, za djecu ću nešto izmisliti, ne znam šta ću dati djetetu jesti. A on je rekao, ne, ja ću ići gladan, dati djetetu. I kaže, ja se toga sjetio. Došao k njemu, on, čovjek mu rekao, zašto mi meni Bog oprostio, da nisam životu ništa dobro napravio. A on je, jesi. Ja se sjećam, ti me nisi čuo i vidio, ali bilo je to i to. I spričamo to. Kako bi to čovjek učinio? Ti si Božim očima jako dobro. Oba su se rasplakali, veličasni došao i čovjek je umro prije. Je li to nekako problem? Je li problem da mi to radimo? Može li sveće i oči svakoj osobi u župi koja umire, a neće se zbiriti Bogu? Čiji je to posao? Naš ili župnikov? A imamo te talente, imamo iskustva. Ja žalim što ste večeras došli tu jer nakon ovoga nećete moći reći kad dođete pre njega da niste čuli, da niste znali. Znači trebate od danas ući u svoje srce vidjeti zašto ja vjerujem, koje je to moje iskustvo, što ja mogu drugima posvjedočiti. Iz svojeg vlastnog iskustva, što sam ja osobno živio, ili što sam vidio, ili što sam čuo. Je li problem, koliko mi to možemo godišnje učiniti? Da li je nekakav problem 5 puta na godinu naći osobu u pravo vrijeme, pričati na pravi način i podijeliti iskustvo, svjedočanstvo. 5 puta na godinu. Mi ne trebamo mahati Bibliju, mi ne trebamo propovijedati, mi ne trebamo raditi čudesa, ne trebamo ništa. Samo trebamo doći pravoj osobi u pravo vrijeme. Ako je neko žedan, dati mu da pije. I zada pravo osoba, okrenuti se oko sebe, što mislite, koliko u životu možemo to puta napraviti? Da li to ima smisla? Koliko će od nas umjeti da nećemo dovesti nijednu osobu do Boga? Da je nećemo vratiti, da nećemo evangelizirati? Nećemo uvijek uspjeti, ali ćemo uspjeti u mnogo slučajeva. Sjećam se jednog velikog propovjednika koga sam osobno slušao, kad sam gledao kako je molio za ljude, nisam se mogao načuti koliko taj vjera ima. Ljudi su zaista ozdravljeni na moje oči, on je činio tako čudeso da sam se jedin zabrzeknuo. I onda mi je rekao kako je on počeo. Kaže da je on uopće bio kršćanin, našao Novi Zavjet, počeo činiti nešto ga je, vatra ga je Božja obuzila i on je počeo vjerovati. I kaže tamo je našao, oni koji će vjerovati u mene, molit će za bolesnike i bit će im dobro. I kaže, ja sam to svima povjerovao. I kako je on bio tada u Americi, našao jedno veliko parkiralište koje je bilo samo za invalide. I tu bi došli invalidi i kad ja sam čekao iza živice i kad bi neki invalid došao, ja bi skočio k njemu, hoćeš da se molim u Isa Krista da ozdraviš? A znate kako su Amerikanci, ne znam ste kada bili u Americi. Americi, oni su jako oblađeni ljudi, onda su vam, da, brzinu, brzinu su, onda niko ne vidi.
Šta bi recimo danas rekli da neko to priđe na parkiralište da ste mi invalidi, hoće da se molimo i se Kristom ozdraviš. I tako kaže, ja sam otprilike 100 ljudi tada, tu popodne, tako onako, hoće da se molim za tebe da ozdraviš. Ali znate što se dogodilo? 98 puta sam ispod totalni idiot. Dva se ozdravila. Dva. A kaže, danas mi je malo obrnutije. Znači, kreće se od... Znači, od jedan se kreće. Vi ako hoćete svjedočiti, možda nećete, možda ćete 10 puta uzalo svjedočiti. Ali ćete naučiti kako svjedočiti, kome, na koji način. Znači, ako sam promašio, ako se ništa nije dogodilo, to znači da sam nešto naučio. Da vidim gdje sam pogrešio. Kako sljedeći put mogu biti mudriji, pametniji, to znači bolje vrijeme, bolji način, kako to sve uspraviti. I ako recimo od 10 imate pokušaja samo jedan uspjeh, to je jedna spasena duša. To je najvažnija stvar koju si svoj život učinio. 10 puta si probao, jedna osoba te poslušala. Nećeš u životu nikad najvažnija stvar učiniti od tebi. To je najvažnija stvar u tvojem životu jer si pomogao da se jedna duša spasi. A onda ješ drugi, opet 10 puta pa će biti 2, pa opet 10 puta pa 3, pa opet 10 puta pa 4. Koliko sad već imamo? 11-12. Jedni to razlog zbog kojeg mi trebali kršćani živjeti. Recite mi jedan razlog zašto mi to ne bi radili. Jedan razlog, zašto ti kao vjernik ne bi to činio? Ne svaki dan, ali kad ti se ukaže prilika, zašto ne podijelio svoj vjeru? S tim da prvo moramo vidjeti u svojem srcu što je to. Znači, koje je to iskustvo koje me drži da zaista silno vjerujem Boga? Da me neće ni mač, ni progonstvo, ništa me neće rastaviti u ljubavi Božje. Nećete vjerovat, a svako to od nas ima. Ali nismo pronašli u sebi. Kad počnemo razmišljati, naći ćete. Ja sam zaista danima razmišljao koje je moje to iskustvo. Imam mnogo iskustva s Bogom, ali samo je to iskustvo je mene zaista dovelo do te žive vjere koju imam u Boga. To mi je bilo najvažnije iskustvo. Iako vjerujem u druga iskustva koja mogu podijeliti, ali ovo mi je najvažnije iskustvo vjera mojih roditelja. Koliko danas malo ljudi ima vjera roditelja? Koje je tvoje iskustvo? Ako to razmišljiš, moći ćeš naći. Dobro, da vas više ne gnjavim, to sve je upisano u ovoj knjizi. Znači, napisao sam, ne zato da propagiram knjigu. Knjiga košta 35 kuna, zaista da sam pokrio troškove. Ako neko nema novaca, usnuti si slobodno džabu. Znači, da imam cilj da prodajem knjige. Zaista. Sve to piše detaljno. I piše kako će da vjeruje. Ono što me zabezeknulo, prošlu subotu smo imali takav skup, otprilike 700 ljudi ga u njemu. Ja sam rekao, mi smo izdali novu knjigu. Zove se Proslijedi dalje. Praktični savjeti kako posvjedočiti svoju vjeru i kako posustale župine vratiti crkvu. Osoba koja je napisala knjigu zove se Michelle Moran. Ona je stalna članica Vijeća za laike i predsjednik međunarodne službe katoličke karizmatske obnove iz Vatikana. Žena sa ogromnim iskustvom evangelizacije unutar župe. I rekao su, tu vam piše kako možete u svojoj župi evangelizirati župine koji ne idu u crkvu. Od 700 ljudi, znate koliko je ljudi kupilo tu knjigu? 20 ljudi. Što on to govori? Da mi nemamo izrađenu svijest o potrebi organizacije. Da nema dobro. Da meni to dobro. Ja se ispovijedam, ja nema priče se, ja nam mislim, meni je dobro, za druge kaj me briga, kaj mi rekli zavrac. Je li to baš tako? Ne možemo reći što mi briga. Ako oni hoću da dođu sami. A kako sam ja došao? Kako ste mnogi od vas došli? Zato što vas je neko doveo. Ako niko drugi vaši roditelji. Imamo li mi onda dužnost da i mi nekoga drugoga dovedemo? Kako je moguće da u nekoj župi 80 ili 90% ljudi ne ide na misu, a nas koji idemo, to ne zanima. To nema stvarno nikakve veze. Je li to moguće? Što će nam reći Isus kad dođemo pred njega? Da li će nam reći bravo, dobri i vjerni slugu? Ili će nam reći zli i pokvareni slugu? Što će nam reći? Da li je problem evangelizirati? Nije. Uopće nije problem. Danas ste čuli, nikakav problem. Samo razmisliti. To nije, vi ne morate znati evanđelje na pamet, vi ne morate završiti teologiju, vi trebate reći zašto vjerujete u Boga, koje je to vaše iskustvo. A onda ih dovesti u crkvu, tamo će ih svećenici, jer učitelji dalje pomoći sve što treba. I neka se uključi neku molitvenu grupu ako želi još više. Naše je da posvjedočimo i da ljude dovedemo natrag u crkvu. Ili one koji nikad nisu bili u crkvi, da dovedemo u crkvu. To ne bi trebalo biti problem. To uopće ne bi trebalo biti nikakav problem. Govorite o svojim iskustvima, vidjet ćete koliko će vam biti dano. Prvi put kad uspiješ, vidjet ćeš da je to najbolje što se u životu čini. Dobćeš svoju cijenu, znači da si čovjek i da si kršćanin. To nas kršćane razlika od onih koji nisu kršćani. I ako te neko pita, s tim završavam, zašto si uopće kršćan? Zašto sam uopće kršćan?
kako ti možeš govoriti o Bogu, da si takav, onakav, zašto si uopće kršćan, kako to ima smisla? Znate što bi ja rekao? Što je moj smisao? Znate zašto sam kršćan? Zato što sam pred 10 godina i pred 20 godina bio mnogo gori nego što sam sada. Zato što ću za 10 godina biti mnogo bolji nego što sam sada. I se stalno mijenjam. I da želim biti bolji i bolji i to mi se događa. Mene sakramenti, mene molitva, mene crkva, mene Bog mi konstantno mijenja da postajem bolji čovjek. Ja želim biti bolji čovjek. Kad sam to shvatio, kad sam to odlučio? Te 3 godine, možda ne znam da je običaj, na svaki veliki petak se nosi križ u Jeruzalemu. Samo jedna osoba se to može nositi. Znači, to je cijela drama sa glumcima, sa vojnicima, sa svim tim. Križni put ide u isto vrijeme kad je išao Isusov, po istom mjestu i to se vodi. I svake godine samo jedan. Ja sam te 3 godine, tako baš sam razmišljao, meditirao sam u Kristovoj ruci i došao mi je mail s tom povodom. Želim ja taj dan, te godine nositi križ. Od nikud. Ja sam prihvatio. Prihvatio sam zato što nisam znao što me čeka. Jer sam znao što me čeka, možda bi se bio plašio. To uopće nije jednostavna stvar. Uopće nije jednostavna stvar. Ja sam to snimao sve televizije svijeta, ali tamo je to jako opasna stvar. Ono već kad sam doživio koje kakve neugodnosti tom nošenju križa. Ali ne bi to iskustvo mijenjalo ni za čim. I kad sam nosio taj križ, iako je bio veliki, nije onaj mali koji nosite kad dođete na odličiti Jeruzalem, bio prilično velik i težak, samo mi je bilo žao što nije teži. Što nije veći, što nije teži, što nije veća muka, to mi je bilo žao. Kad mi je jedan musliman vojnik prinječio čizmom nogu s ovom snagom, samo sam volio Bože još, još, još. Znači što mi se dogodilo na tom križnom putu? Što sam dobio u svoje srce? Da želim biti bolji čovjek. Da mi danas neće smetiti ako mi neko kaže, gle, tu nisi dobar, ovo trebaš popraviti. Tu se ne trebaš se tako ponašati. Da ću reći hvala ti, do sad nisam primijetio, pogledat ću to. To je promijenilo moj život i sam shvatio da ja želim biti bolji. Da ne mogu Boga nikako bolje osvećiti nego da postane bolji čovjek. Neće ga moj osvećiti ni moje pobožnosti, ni moje silne molitve, osvećit će ga ako se mijenjam. Ako postanem bolji, ako se vidio sam bolji zato što se druži s njime, što čitam njegovu riječ, blagujem njegovo tijelo, njegovu krv, što sam dio te crkve i postajem se bolji i bolji. Dobro, s tim ću završiti, da vas ne zagnjavim previše. Sad ćemo pjevati još jednu pjesmu, imat ću vam pauzu pol sata, i onda ću vam se kratko pomoliti. Tako da daćemo Duhu Svetomu prilike da potvrdi ovo što sam ja rekao. Ako čitate kraj Markovog evanđelja, tamo piše, a oni su otišli svuda i propovijedali riječ. A Duh Sveti je potvrđivao riječ čudi za znacima i ozdravljenima. Znači, da ćemo nikad nemojte govoriti o Bogu ako niste dali Duhu Svetomu prilike da posvjedoči riječ. Ja sam bio preko 250 župana svijeta i nikad mi se nije dogodilo da nisam poslije toga molio. Nikad. Nije to malo čudno. Nikad me niko nije zastavio i rekao nemoj sad voditi. Uvijek su mi svi dali šanse voditi. Od preko 250 župana. Poznam, hoće se vam to dogoditi, neću. A sad sigurno hoće, osim ako ne imaju pauze. Evo, završit ćemo jednu pjesmu, pa pola sata pauze.